Danas najnovije vijesti iz svijeta kriptovaluta počinjamo naravno sa Bitcoinom, imam nešto jako zanimljivo što vam moram pokazati, onda nastavljamo u još neke kripto teme, kriptovalute, tako da ostanite do kraja, a ako ste novi za vas imam jednu jako važnu informaciju, znači mi smo u godini 2023, ovo će biti luda godina za kriptovalute i ako još niste napravite ovaj jedan korak, dva koraka, prvi korak će biti pretplatite se subscribe, pretplatite se na ovaj kanal i drugi korak će biti uključite zvonce. Kad imate uključeno zvonce i vi prijašnji pretplatnica koji još niste uključite zvonce, kad imate uključeno zvonce Uvijek dobijete obavijest na vaš mobitel jednu malu notifikaciju kad izađe novi video u kripto svijetu ove godine. Imati informacije u pravo vrijeme znači će zaraditi lijepe novce, a mi se bacamo na prvu temu danas. Prva tema će biti Bitcoin koji radi ludilo, radi rasturoje. Znači, evo 7 dana 36% je išao gore, samo 24 sata 5% je skočio. Kao što možete vidjeti, izgleda super, izgleda stabilno. Plesnuje, ono sinđa se svi pitalo će izdržati na 26

Da, da ne padne dolje a on lagano probije 27 u ovom trenutku na 27.600. međutim, ako se pitate da li ste zakasnili, ako se pitate da li je ovo gotovo ja vam, vi, naravno, ne, ja vam neću ništa savjetovati, vi ćete za sebe donijeti odluke naravno. Međutim, ja vam želim pokazati gdje je bitcoin u ovom trenutku, gdje je bio, kako je krenuo, čisto da imate jednu makro sliku veći, neki veći pogled je ipak, potrebno je ipak tog sagledati na jedan drugačiji način a ne, a ne donositi mišljenje na osnovu dva dana, tri dana uvijek pogledajte znači kako je bilo, gdje je bilo, gdje se nalazi i tako dalje. Znači 27.600 u ovom trenutku cijena Bitcoinu se kreće. Međutim u ovom sadašnjem trenutku ja bih htio baciti fokus na jedan drugi čart na ovo ovdje. Ovo je posljednjih pet godina na Googleu znači pojam how to buy Bitcoin. Ovo je jako važno. Ovo je jako važno sagledati. Mi imamo situaciju da se nakon ovog velikog pada sramežljivo, sramežljivo od drugog mjeseca do sada, evo, počelo se pojavljivati ovdje da su ljudi u cijelom svijetu, ovo je pretaka za cijeli svijet u pet godina, da su ljudi počeli lagano googlati, pretraživati opet te pojmove kako kupiti Bitcoin. I ovaj čart treba pratiti, ne samo čart. Procjena danas, sutra, crtanje nekih linija gdje je bio, gdje mi mislimo da će biti. Gdje mi mislimo da će biti? On ne može otići tamo gdje mi mislimo da će on ići bez da ova ovdje linija eksplodira, bez da se krene događati od ove sad situacije kao što je nekad pa išlo gore, pa opet gore, pa opet pa eksplozija. Kad ovo ode gore, e onda znamo, novi ljudi su krenuli agresivno istraživati ovu priču, ulagati unutra i tako dalje. Tako da sam sa ovim, s ovom vijesti sam htio otvoriti, otvoriti video čisto da vidite da po Google Trendsu još uvijek miruje i da nema nikakve panike. Kad smo već kod ovog pojma kako kupiti Bitcoin, vratit ću se natrag, kad smo već kod ovog pojma kako kupiti Bitcoin, ajmo mi, ajmo mi sada izvući jednog dobitnika, jednog dobitnika ćemo izvući da mu damo 50 dolara u Bitcoinu, znači 50 dolara u Bitcoinu ćemo dati jednom od gledatelje koji komentiraju moja videa, tako da uvijek komentirajte video uvijek komentirajte, samo da ovo sad stisnem pauzu. Komentara ima masu. idemo to ubaciti u comment picker i odabrati jednog dobitnika koji će dobiti u Bitcoinu 50 dolara. To smo zalijepili, stavit ćemo filter da se ne mogu, ovaj, da ne može neko sto puta komentirati. Ovdje 8 plus 4 trebamo staviti da je 12. Idemo da mi prvo izvuče komentare pa ćemo onda odabrati, odabrati jednog jednoga od njih. Klasično ovo ćemo, ovo ćemo zoomirati malo da je, da je bolji pregled. Kažu mi ljudi da nema gore gosjećaja nego da vidiš da je tebe izvrtilo podobralo pa nekog drugoga. Tako da, uh, tako da pravda za sve ove koji će sada vidjeti sebe dok ne dobijemo pobjednika. Idemo kliknu start da vidimo kome ide 50 dolara u Bitcoinu. Rexon, kriptovalute. Kakav nalog? Čovjek se zove Rekson. Samo da ja sebe ovdje zapišem i onda se mi bacamo, bacamo se dalje. Tako da uvijek nabacite neke komentar. Evo ovdje smo pričali o temi e, kako kupiti Bitcoin, e, riječ koja se pretražuje i tako dalje da još uvijek miruje. Eto zato u ovom videu, god ispod ovog videa napiše kako kupiti Bitcoin i stavi like na ovaj video i da u izvlačenje izvučemo neko, nekome ćemo poslati ovaj hardware wallet, tangen wallet znači na vašu adresu. Brutalna stvar, nemojte držati kriptovalute ljudi na mjenjačnicama povucite što god možete na na vaše novčanike i evo jedan ovakav novčanik, neko od vas će dobiti sve što trebate, napišite ispod, znači kako kupiti Bitcoin, dodajte like na ovaj video i u izvlačenju ste, a mi se bacamo na, na sljedeće teme, imamo jedan veliku, veliku prevaru, imamo jedno ljudi i trebate, trebate biti oprezni kad ovo vidite, Mercedes, Benz i Tesla suradnja, imamo breaking news, kruži po, po YouTube-u da su Mercedes-Benz i Tesla sklopili u suradnju i povodom uh, te velike suradnje, naravno darivaju vas i tamo vi trebate sudjelovati i tako dalje, nemojte nasjedati, ostaćete bez vaših novčanika, tako da budite oprezni, oprezni, oprezni. Microsoft je, Microsoft je nedavno išao u taj uh, implementaciju umjetne inteligencije i tako dalje. Čini se da Microsoft misli ozbiljno, jer Microsoft ide u fazu testiranja izgradnje novčanika za Microsoft edge. Ovo nije ništa sad da će biti za dva mjeseca da će svi imati tu mogućnost. Oni su, pazite, idu u fazu testiranja i novčanika za Microsoft Edge. U fazi testiranja svašta može proći po zlu, svašta može proći dobro i tek onda treba donijeti odluke da li su sva testiranja prošla dobro i da li oni uopće žele ići u taj projekt i tako dalje. Tako da, ne znamo kako će završiti, ali trebamo pratiti jer potencijalno ovo može biti mega, mega vijest za taj kripto adoption i za cijelu ovu priču o, o, o kojoj se mi nadamo da će ona jednog dana eksplodirati, a bez ovakvih stvari to neće biti moguće, kužite. Isto kao što bez vijesti, kao što je ovako a dolazi iz Kolorada, to neće biti moguće, a u Koloradu vijesti e, njihov guverner kaže da će početi prihvaćati Bitcoin već do kraja ovoga ljeta za sve one u Koloradu koji će htjeti plaćati porez. Sada će to moći napraviti u kriptovalutama. Ja sam primijetio, ne znam da li ste vi, ali Chong Peng Zhao ili ti ga CZ Binance na Twitteru jako puno komentira objave od Elon Muska. U zadnje vrijeme svaki dan mu skoro nešto komentira. Pa, ja, pa se ja pitam, jesu li postali neki best friendovi? O čemu se tu radi? Kužite, Međutim, ne smijemo zaboraviti podatak kad je Elon Musk kupovao Twitter, investicija je bila u milijardama, međutim, tu je došao CZ, došao je Binance i CZ je pogurao Elon Muska sa 500 milijuna dolara sa investicijom, tako da morate znati da i Twitter ima, da je, pardon, da i Binance ima svoje prste upetljane ovdje i postavlja se pitanje Interes, koji je interes, zašto je Binance to napravio, da li Binance ima neki interes, da li, ona ve, da li oni možda već na nečemu rade, što od nas skrivaju, međutim ja mislim da ako nešto skrivaju, a vjerojatno skrivaju, da može biti samo, samo pozitivno za, za cijeli ovaj crypto space. A ja ovaj video želim završiti sa rečenicom uh, koju je Jack podijelio na svom Twitteru i on kaže da će hiperinflacija promijeniti sve i da se događa. Mislim da bi bilo dobro da malo pronjuškamo, da malo svi zajedno istražimo što je hiperinflacija, što se može događati u svijetu ako nastupi hiperinflacija i u kojem pravcu bi tada mogao ići Bitcoin. Na kraju, da nam se ne bi dogodilo da je ovaj frajer koji je ponudio okladu da bude u pravu, a da smo se mi samo smijali i nismo bili dio te priče. Kažu dvije stvari, ovo nije financijski savjet, ovo nije kripto savjet, što ću sada reći, ovo mnogi drugi govore, ja se isto ovoga pridržavam, ali zato to moram ponoviti, a vi onda za sebe odlučite ima li ova rečenica uporište za vas ili nema. Kažu, svijet ide u tom pravcu da svatko normalan ko želi zaštiti sebe, svoju obitelj, budućnost svoje djece, treba napraviti samo dvije stvari. Kupiti Bitcoin i skloniti ga sa mjenjačnice na svoj privatni volet i to je to. Vidimo se uskoro.